Dragi izviđački prijatelji, evo nas, iza nas je tjedan dana teškog rada, veselja i druženja povodom konferencije koju smo organizirali u Splitu. Par riječi samo i svima vama koji niste imali prilike, vremena i časti biti ovdje sa nama. Prije, ne znam, 2 sata je završila službena evaluacija Europske svjetske uprave i vrlo skromno ovo je proglašeno, naša konferencija je proglašena najboljom konferencijom ikada. 23 konferencije su, znači bila je, ovo je 23. konferencija. I što reći, mi smo naravno sve to organizirali i napravili na naš pravi balkanski način, ali ono što me zaista veseli i što bih htjela podijeliti s vama da je nas 124 ovdje tjedan dana disalo istim plućima, razmišljalo istim mozgom i imali iste otkucaje srca. To su svi sudionici, 621 sudionik i staff iz cijele Europe i dosta zemalja svijeta, od Gane, Australije, Argentine, Čila, koji su bili ovdje, primijetili. Zaista smo se proveli izvrsno, pokazali smo našu organizaciju u najboljem svjetlu i ne samo kao domaćini, nego kao sudionici konferencije, kao ravnopravni članovi svjetske organizacije izviđačkog pokreta. Predstavili smo Boranku, predstavili smo Go Scouting i sve što radimo. Zaista, zaista, kao predsjednici Saveza bi mi bilo drago da nastavimo tako, da nastavimo zajedno raditi, družiti se i uživati u svojim rezultatima, privući što više članova i imati divnu organizaciju. Hvala, vidimo se uskoro.